Evo me, stojim na tvome zgarištu, kojega prekriva zelena trava, a donedavno svakoga dana gledah te tako lijepu, veličanstvenu kao viziju, pravu ljepoticu Balkana. Kada je poslije 9 godina izbjeglištva prvi put došla u svoj grad, Renka je kraj ruševina Aladža džamije odlučila napisati pjesmu posvećenu njoj. Svojim je stihovima prije 18 godina najavila ono što mnogi u to vrijeme nisu mogli ni zamisliti. A znam da ćeš jednoga dana izronit iz bistre Drine ljepša negorska vila i da ćeš stati na svoje mjesto i da ćeš biti istako prije ovdje gdje vječito si bila. A ovdje na obali Čehotine ista kao prije svečano se otvara Aladža džamija. Njeni ostaci nakon miniranja 1992. godine pronađeni su nakon rata na obalama Drine, te uz podršku iz specijalnog fonda američkih ambasadora u Bosni i Hercegovini prikupljeni, sortirani i pripremljeni za ponovnu gradnju. Obnovu Aladža džamije finansirala je Generalna direkcija Vakufa Turske. Aladža džamija nije naša neka interna priča, ona je svjetska baština i to je zajedničko dobro cijelog čovječanstva. Ja mislim da sa njenim uzdizanjem, sa njenim uspravljanjem i mi dobivamo priliku da na sve načine moguće sa sobom učinimo koliko je moguće da se zajedno sa njom uzdignemo baš onako kako se ona uzdigla, ovako plemenita, ovako ponosna, ovako lijepa, ovako naša. Radost Fočaka koji ponovo svjedoče njenoj ljepoti teško je opisati. Ja ne mogu opisati svoje emocije i način na koji se osjećam. A što se tiče mog života u 43 godine, nije jedan, nego sigurno najradosniji dan u mom životu. Osjećam se kao sam se nekad osjećao i to mi je drago, pogotovo kad vidim džamije da se obnavljaju i ljudi da se vraćaju. Pogotovo mi je drago, je bolje više bilo da se mladi vraćaju. Ja prvo sam ponosan što se osjećam kao Počak. Drugo, ovo je jedan veliki kulturni vjerski spomenik s kojim se ponose 100% i siguran sam svi Počaci bez obzira na vjeru i način. Mnogo nam znači. Alađa je davala pečat Foč. Pored vjerskog objekta, ona je bila kulturno-istorijski objekat poznat u svijetu, a inače su je zvali biser orientalne kulture na Balkanu. Drago mi je zaista što je se ponovo izgradila i čini mi se da je mnogo ljepša nego što je i bila. I mnogi koji su htjeli da kažu, žao nam je Aladže džamije, u ono vrijeme su ćutili. Aladža Hasan Nazirova ili Šarena džamija izgrađena je 1550. godine. Sa njenim povratkom kod uglavnom starijih malobrojnih povratnika raste i nada da će se vratiti i ljudi koji su u njenom dvorištu ili parku odrastali. To je glavno pitanje sada. Glavno pitanje kad se obnovi takva džamija, kakva je njena dalja sudbina. Molim Boga svaki dan da se vraćaju Bošnjaci u Foču i u Bosnu cijelu, svi Bošnjaci, širom svijeta, tamo gdje su god, oni su tuđinci. Da se svi vraćaju u Bosnu, a Bošnjaci u Foču. Pa nije sada do Aladže, nije više do nje. Urađeno je što je urađeno, ona je tu gdje jest, na svom mjestu gdje je stoljećima stajala. Ti 470 godina koliko su naši ljudi dolazili ovdje, padali na seđdu, molili dragog Boga, obavljali svoje namaze, sada je do nas. Ta činjenica da je džema njen uništen, da su ljudi protjerani, da su pobijeni, da su mnogi pomrli sa bolovima svojim u srcima, to je jedna strana priče. Naravno, mi svi se osjećamo s tim i svima nam je jako teško zato što ona nema svoj džemat. Ali to nije nikakvo opravdanje da uradimo sve sa svoje strane, da Alađa živi ponovo.